nagrađujemo prvih 10 muških, prvih 10 žena na Mrcini i na cesti. Kao prvo Mrcina, 10. mjesto Marta Peharda. Nema nešto. 9. mjesto Bernardo Zimmerman. Nema ni Berni. 8. mjesto Vedrana Maršić. 7. mjesto Adriana Strnad. 6. mjesec, to je isto nekako smo već vidjeli, Milana Murgić. Ostavite prostor da Sonju sad. Da. Hvala. Milana. Ajde Sonja. 5. mjesto Sonja Šmitran. 4. mjesto Elza Božić. Da damo ovaj. Sviđa ti se, Elza? I prva 3 mjesta. 3. mjesto Marijana List. Hvala. Drugo mjesto Sandra Juhas. Hvala. Hvala. I prvo mjesto Adriana Šimić. Ajde sve 3. Molim izjavu. Molim izjavu. Ne može. A onda dobro. Ne razumijem. Možemo ići? Može. Čekajte dok se njemu napuni. Mikici se to sporo puni. Godine, znaš kako. Dobro, idemo. S godinama to. Idemo Mrcina. Mrcina, prvi 10 muškaraca, 10. mjesto Bodić Ante. Mislim da ga nisam vidio. 9. i 8. su Maloševci. 9 stari, 8 mlađi. Je, došli. A jesu? Jako je ono čega. Maloševci, a nagrade? Ti su Maloševci, obojica. Otišli u školu, malo. Stari Maloševac otišli po malog Maloševca u školu. Je. Na kraju, da. Onda odmah idemo na 7. Mile Mijoković. Mile, daj na krile. Mile, čisto nova. Imaš nekakva, dobit ćeš nešto. Da. Gledaj, ko da ono spadaju. Evo Mileta. 7. mjesto, Mrcina. Ljudi po parketu ne znaju hodati. 6. Tomislav Kapetanović. Gle malo, da. Kaka, dobri. 5. mjesto Andrija Bošnjak. 4. Stjepan Švaljak. 3. Ivan Murgić. Emili. 2.
Boris Petrović, Vanja, druga si. I pobjednik, naravno, Damir Rogić. Sad idemo na cestu, prvih 10 tura. 10. mjesto Budalović Ana. Vani bla bla. Nije jasno. Bravo, Ana, bravo! Pa kako padaju? Morala biti 10. Čekaj. 9. Konačić Maja. Čekaj. Ne, krivo sam se. Evo ti je muško. Konačić Maja. Konačić Maja nije tu, neko uzeti za nju. Znam ja ko je tu. Kojić Marijana. Sedmo mjesto Horvat Majda. Možda tu imaš neko. Čekaj, tišina malo. Imam priču uz Majdu Horvat. Od prekjuče, nije od juče, tu ta se ne priča. Veli ona meni u srijedu, ja mislim, veli, utorak je radila dionice, onda je u srijedu opet radila dionice sa školom i onda je pita, jel mogu ići sutra na cross ligu? Ja ili ma ne može se spajati trening i trka, mora biti malo nešto između, ne smiješ jako, tako danom za danom, bez obzira što si mlada, 3 dana za redom ne smiješ nikako spojiti. Ona mene ovako gleda, ali moram iti na Velebit. Šesto mjesto Bitorajac Kristina. Peto mjesto Murgić Milana. Nećete vjerovati, opet Milana i Sonja i opet Sonja dobila. Pa što do sad, kaj sad? I četvrto Sonja Šmitran. Svi u kompletu, kužiš. Jadan Ivan. Mogli smo za njih dvije, umjesto 3 mala, jedan veliki, pa nas sve da piše gore. Da. Bogdanić Kristina, 3. mjesto. Drugo mjesto Antolković Anita. Nema Anita. I prvo mjesto ja. Gdje je Anita? Anita nije došla. Ja? Dajte za Anitu onda. Gdje je za Anitu? Tam je na stolu. Mislim, mogu li ja to ušte, da je rekao da
Pavel, poslije ćemo to. On Evo, gra- imamo još za kraj On grabi dok ima. cesta, muškarci, prvih 10, idemo od 10. mjesta. 10. mjesto Vanja Maksimiljanović. Deveto mjesto Velimir Stjasni. Pavel, je Stjasni došao? Nije. Osmo mjesto Prvan Borko. Sedmo mjesto Blaženin Ante. Borko. Dobro. Šesto mjesto Ivan Andrović, Kabaljero. Peto mjesto Neven Andrijašević. Četvrto mjesto Željko Paver. Treće mjesto Mile Šikman, odmah uzmi za njega. Čekaj, ima još.